Dragi učenici, dobar dan i dobrodošli na sat matematike. Ovaj video zapis namijenjen je učenicima 4. razreda. Za ovaj sat potreban vam je udžbenik, radna bilježnica, olovka i gumica. Na početku ćemo ukratko ponoviti tablicu množenja i dijeljenja brojeva do 100. Ponovit ćemo i dekadski sastav dvoznamenkastih brojeva. Broj 75 možemo napisati kao zbroj desetica i jedinica. 75 je jednako 70 plus 5 jedinica. Možemo ga zapisati i kao zbroj višekratnika dekadskih jedinica. 75 je jednako 7 puta 10 plus 5 puta 1. Pozorno poslušajte zadatak pomoću kojeg ćemo naučiti kako pisano dijeliti dvoznamenkaste brojeve jednoznamenkastim, kada su brojevi desetica, jedinica, dijeljenika dijeljivi dijeliteljem. Lina i Luka sakupljali su Pokemon karte. Sada se žele poigrati njima. Za igru je potrebno karte podijeliti tako da svak od njih ima jednako mnogo karata. Karata je 68. Lina i Luka dijele Pokemon karte. Lina, jedna tebi, jedna meni. Jedna tebi. Izračunat ćemo koliko će karata imati svatko od njih. Trebamo podijeliti 68 s 2. Podijelit ćemo na 3 načina. Prvi način je tako što ćemo dijeljenik rastaviti na zbroj višekratnika dekadskih jedinica. 68 dijeljeno 2 je jednako, otvori zagradu, 6 puta 8, 6 puta 10 plus 8 puta 1, zatvori zagradu, dijeljeno s 2. Dijelimo, 6 dijeljeno 2 je 3, dekadsku jedinicu prepišemo, 8 dijeljeno 2 je 4, dekadsku jedinicu prepišemo. Pomnožimo, na kraju zbrojimo. Drugi način je u tablici mjesnih vrijednosti. Dijeljenje započinjemo od najveće dekadske jedinice, u ovom slučaju to je 6 desetica i to je prvi djelimični dijeljenik. Pošto dijeljenje započinjemo od desetica, a kako se desetice nalazi na drugom mjestu u tablici mjesnih vrijednosti, količnik će biti dvoznamenkasti broj. Pa podijelimo. 6 desetica podijeljeno s 2 je 3 desetice. Pišemo 3. Množimo. 3 puta 2 je 6 desetica. 6 desetica manje 6 desetica je 0. Dopisujemo 8 jedinica. Dijelimo. 8 jedinica podijeljeno s 2 je 4 jedinice. Pišemo 4 u rubriku jedinica. Množimo. 4 jedinice puta 2 je 8 jedinica. Pišemo ispod jedinica, oduzimamo. 8 manje 8 je 0. Prepišite oba načina dijeljenja u svoje bilježnice. Treći način je izvan tablice mjesnih vrijednosti. 68 dijeljeno 2 jednako je. Dijelimo. 6 dijeljeno 2 je 3. Pišemo 3. Množimo. 3 puta 2 je 6. Pišemo ispod desetica. Oduzimamo. 6 manje 6 je 0. Potpisujemo ili spuštamo 8 jedinica. Dijelimo. 8 dijeljeno 2 je 4. Množimo. 4 puta 2 je 8. Pišemo ispod jedinica. Oduzimamo. 8 manje 8 je
0. Prepiši i ovaj najkraći način dijeljenja u svoju bilježnicu. Ponovit ćemo na nekoliko primjera. 96 dijeljeno s 3. 9 dijeljeno 3 je 3. Množimo. 3 puta 3 je 9. 9 manje 9 je 0. Potpisujemo 6 jedinica. Dijelimo. 6 dijeljeno 3 je 2. Množimo. 2 puta 3 je 6. Oduzimamo. 6 manje 6 je 0. Sljedeći primjer. 48 dijeljeno 4. 4 dijeljeno 4 je 1. Množimo. 1 puta 4 je 4. Oduzimamo. 4 manje 4 je 0. Spuštamo jedinice. Dijelimo. 8 dijeljeno 4 je 2. Množimo. 2 puta 4 je 8. 8 manje 8 je 0. 82 dijeljeno 2. 8 dijeljeno 2 je 4. Množimo. 4 puta 2 je 8. 8 manje 8 je 0. Spuštamo jedinice. Spuštamo 2. Potpisujemo kako želite. Dijelimo. 2 dijeljeno 2 je 1. Množimo. 1 puta 2 je 2. Oduzimamo. 2 manje 2 je 0. Točnost dijeljenja provjeravamo množenjem. 41 puta 2. 2 puta 1 je 2. 2 puta 4 je 8. Sada pokušajte riješiti sljedeće zadatke u svojoj bilježnici. Za domaći uradak uradite zadatke iz radne bilježnice. Nadam se da ste razumjeli gradivo i da vam je bilo zabavno. Lijep pozdrav!